U studiju Knjiga za pet danas ćemo imati susret s kanadskom spisateljicom Deborah Harris. Dobro večer. Dobro večer. Vi ste napisali poznati roman Djevojčica iz Afganistana. Znamo da volite pomagati ljudima. Kako ste došli na ideju da napišete taj roman? Pa voljela sam putovati i saznavati o ljudima koji žive po različitim dijelovima svijeta. Imala sam želju saznati koje su promjene ljudi doživjeli i kako su se djeca u ratu izborila za život. Vi ste boravili u Pakistanu? Da, otišla sam u Pakistan u želji da pomognem i doprinesem dobroti tih ljudi. Je li Parvana stvarni lik? Parvana je izmišljen lik, ali kao da sam u svakoj afganistanskoj djevojčici vidjela Parvanu. Vidjela se tuga i bum, a rat i njegove posljedice su najviše pogodile djecu. Koje su vaše motivacijske riječi da bi vaš djeca poželjela pročitati ovu knjigu? Rat je teška tema i djeca se teško odlučuju da čitaju o tom. Poželjela bih da znaju da nije svaki dio svijeta isti i kolika je uloga Parvanina, da bi štitila i okupila svoju obitelj nakon što je izgubila oca. I mislim da bi im Parvana bila sjajan primjer upornosti i ljubavi. Sad ću pitati našu Martu kako se ona snašla u ovoj ulozi Parvane. Pa jako mi je neobično i teško mi se uživjeti u tu ulogu. I moje mišljenje da su sve kulture jednako zanimljive. Dragi gledatelji, to bi sve bilo od nas iz studija Knjiga za pet. Doviđenja.